Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav u vijestima Vinkovačke televizije. Napad na suprugu vukovarskog gradonačelnika osudili su današnjim priopćenjem za javnost iz Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Vukovar. U priopćenju stoji da najoštrije osuđuju sve brutalne napade koji su se dogodili u posljednje vrijeme u gradu Vukovaru, te time značajno ugrozili sigurnost svih građana. Unatoč razumijevanju tragedije kroz koju prolazi gradonačelnik Sabo sa svojom obitelji, najoštrije osuđujemo i odbacujemo njegove izjave u medijima o povezanosti lokalnog HDZ-a i stavljanje HDZ-a u bilo kakav kontekst s posljednjim nemilim događajem. Ovakav način komunikacije smatramo niskim politikanstvom koji zasigurno neće doprinijeti rješavanju navedenog problema, stoji između ostalog u priopćenju za javnost vukovarskog HDZ-a koje potpisuje predsjednik gradskog odbora Damir Barna. Sadržaj priopćenja u cijelosti donosimo u večerašnjem dnevniku. U Vinkovcima je održana prezentacija projekta nadvožnjaka Duga ulica, Borinačka ulica preko željezničke pruge Novska Tovarnik u Vinkovcima. Problemi za stanovnike naselja Borinci i Blato započele su prije 25 godina kada je zatvoren pružni prijelaz koji je povezivao Dugu i Borinačku ulicu. Zbog toga su stanovnici tog dijela grada do središta Vinkovaca bili prinuđeni putovati obilaznim putem, odnosno na podvožnjak u ulici Kralja Zvonimira. Realizacija projekta uvelike bi olakšala život stanovnika ovog dijela grada. Promijenit će se sve kod nas. Promijenit će se način života, promijenit će se kvaliteta života, a to nam je danas jako bitno. Prije svega uštedit ćemo na gorivu, svi se mi vozimo autima oko Slavije. Tri mjesna odbora moramo proći da bi došli u svoj mjesni odbor. 6 km nam je svaki dan duži put do centra grada nego da imamo ovaj nadvožnjak. Sve pripreme radnje za realizaciju ovog projekta su završene, svi projekti, znači od idejnog rješenja glavnog projekta i svi elektro i strojarski projekti koji su bitni da se taj projekat može realizirati. Danas ćemo prezentirati sve te projekte, međutim, osnovno mislim da smo na 50% puta realizacije ovog projekta, ali u tijeku su razgovori o sufinanciranju i financiranju ovog projekta koji ima značaj ne samo za grad Vinkovci i malo šire. Sezona je svinjokolja za vlastite potrebe ili proizvodnju za tržište. Mnogima su u Slavoniji u ovom razdoblju pune ruke posla. Kriza i moderne navike možda jesu utjecali na manji broj svinjokolja, no običaj je za koji se sigurno ne može ustvrditi da je u izumiranju. Osobito kada su u pitanju Zdenko i Lujo Perakić iz Bošnjaka. Odlučivši se pokrenuti obiteljski posao, proizvodnju suhomesnatih proizvoda, kvalitetom su odlučili boriti se i privući kupce. To su nakon gotovo 8 godina rada i uspjeli i postali na tržištu prepoznatljivi sa svojim kulenom i slaninom, kobasicom i ostalim suhomesnatim proizvodima. Prodaju ih u svim dijelovima Hrvatske, a ne žale se ni u ova recesijska vremena jer sve što proizvedu uspiju i prodati. Točno u kilama ne mogu vam reći, ali negdje oko 1000 komada kulina proizvedemo. Ne znam, 2 tone kobasice, kulinove seke, negdje 500-600 kila. I ono ostalo sve slanina što ide u... Uz to imamo čvarke, imamo dživenice, imamo švargla, mast, sve što ide od svinje, sve se proizvodi. Sport. Danas su u kući hrvatskog nogometa izvučeni parovi polufinala Kupa Hrvatske. Plesom kuglica odlučeno je kako će jedan polufinalni par sačinjavati Hajduk i Slaven Belupo, dok će Cibalija put do finala drugog u klubskoj povijesti pokušati pronaći preko Lokomotive. Prve polufinalne utakmice na rasporedu su 3. travnja, a uzvratni susreti 2 tjedna kasnije. Dobili smo Lokomotivu koja je hit ovog dijela prvenstva, ali protivnik po mjeri iz razloga što mislim da uz atmosferu u prvoj utakmici kući koju mi možemo stvoriti naši navijači, da možemo doći do prednosti bez primljenog gola što nam je u toj utakmici osnovni cilj. Na koncu vijesti još samo o vremenu. Umjereno oblačno i hladno bilo je danas. Ipak s temperaturom od 2 Celzijeva stupnja znatno toplije nego proteklih dana. Sutra će biti promjenjivo oblačno, mjestimice s kišom, vjetrovito i razmjerno toplo. Najviše sunčanih razdoblja očekuje se u sjevernim i istočnim krajevima gdje će kiše biti uglavnom na večer i u noći. Jutarnja temperatura od -2 do 0, a najviše dnevno između 6 i visokih za ovu doba godine 11 Celzijevih stupnjeva.
Toliko vijestima, ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, hvala vam za pozornost i doviđenja.